Poštovane kolegice i kolege, dobar dan. Hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za novinare Hrvatskog novinarskog društva. Ja sam Hrvoje Zovkov, predsjednik Hrvatskog novinarskog društva. Sa mnom je došla iz Zagreba i govorit će moja kolegica Ema Tarabokija, glavna tajnica Hrvatskog novinarskog društva, i moje kolegice i kolege iz Glasa Istre. Dakle, bit ću vrlo kratak i jasan. Prvo što ću reći je moja poruka upravi Glasa Istre, da u slučaju bilo kakve odmazde prema ovim hrabrim ljudima, ja im garantiram da će imati za vratom Hrvatsko novinarsko društvo, Europsku federaciju novinara i brojne međunarodne organizacije. Tako bi na startu odmah želio reći da ih molim da bilo kakve, ovo dakle ide upravi, bilo kakve primisli o eventualnoj odmazdi zbog nekog javnog nastupa, da zaborave na to, ili moja preporuka bi im bila da to ne rade. Mi živimo u 21. stoljeću, zemlje članice Europske unije, i svaki ima pravo na javno iskazivanje svog zadovoljstva i nezadovoljstva. Naša je dužnost bila kao Hrvatskog novinarskog društva da dođemo ovdje nakon jučerašnjeg dramatičnog pisma, 4 kolegica i kolega, nije bitno da je jedan kolega, kolegica, naša je dužnost doći, jer HND nije zgrada u Zagrebu, HND je na području cijele Hrvatske gdje god radi jedan novinar ili novinarka. Naša je dužnost bila doći ovdje, čuti iz prve ruke čemu se radi i pružiti im podršku, zaštitu ukoliko to treba. Mi svakako jesmo na strani naših kolegica i kolega, ovim putem im dajemo punu podršku. Ja ću isto tako u javnosti priopćiti da sam razgovarao 2 puta sa glavnim urednikom Glasa Istre, koji ima suprotne navode, demantira je ove navode. Međutim, naravno, to je njegovo viđenje stvari. Mi stojimo na strani naših kolegica i kolega i apsolutno im dajemo podršku i zaštitu ukoliko to zatreba, a i sam čin toga da držimo konferenciju za novinare u Puli pokazuje je li vjerujemo ili ne. Evo, toliko kratko za uvod, a kasnije ako imate pitanja, rado ću odgovoriti. Sa Hrvatskog novinarskog društva Ema Tarabokija, i isto ću samo kratko reći, a onda bih propustila kolegama iz Glasa Istre da kažu što imaju. Ja bih samo rekla da je i podsjetila, naravno, da s obzirom na to da je ovo nezgodno vrijeme za bilo što jer je kampanja, ja bih samo podsjetila da je Glas Istre list slučaj već godinama, i podsjetit ću na jednu činjenicu da je koja je nesporna, da se priča o Glasa Istre problemi ponavljaju već godinama, i da je njihov sindikalni povjernik već nekoliko puta dobio otkaz, pa je vraćen na posao i tako dalje. Znači, tamo se očito nešto događa već dulje vrijeme, a ne sada. I što se novinarskog društva tiče, neprihvatljivo je da Glas Istre bude poligon za raznorazne interese, ne samo političke, nego i ekonomske i svakakve, samo ne interese javnosti. To je, znači, za nas kao HND potpuno neprihvatljivo. I samo bi još trebalo podsjetiti da bi zapravo stvari bilo puno lakše kada bi se poštivali redakcijski statuti. Ja imam osjećaj da u Glasu Istre je to svjetlo smo godinama daleko od poštivanja redakcijskih statuta. Znači, mi ovdje, naš 4 koji smo ovdje, nismo u službi nikakve politike, nismo u službi nikakve kampanje. Naše kampanje su naši čitatelji. I jednostavno, evo, dobili ste jučer priopćenje, mislim da je tamo bilo sve jasno. Novinarstvo je javno dobro i to svi moraju biti svjesni, jedino tako možemo ići naprijed. Jedino tako možemo graditi nekakve normalne odnose u našem gradu, u našoj županiji i međusobno. Mislim da se trebamo prestati bojati, svi zajedno. Apeliram i na vas, kolege, isto tako. Drago mi je da su ovdje moji kolege. Ostali kolege možda su se osjetili povrijeđeno što možda u tom trenutku te, da tako kažem, ishitrene reakcije koja je bila na neki način motivirana i spontano, pardon, motivirana tim sučeljavanjem koja je zapravo bila točka na i nakon onog fake newsa koje je objavljeno na našem portalu i tiskanom mediju. Ne želim spominjati nikakve političke kandidate, ali jednostavno smatram da smo trebali reagirati. Da li je to dobro, da li je to loše, ja smatram da je dobro i stojim iza toga. I još ću jednom ponoviti, ja sam novinar. Dobar dan, kolege, ja sam Zoran Angeleski. Otkazi koje nam najavljuje uprava Glasa Istre idućeg tjedna nakon izbora, nažalost, nisu ništa novo u dugogodišnjoj povijesti otkaza, šikaniranja, uvreda protiv svih onih novinara Glasa Istre koji su, i urednika koji su bili novinari i urednici u profesionalnom i etičkom smislu, kritički pisali. Vratio bi u tom kontekstu 15 godina unazad, 2006. godine, uprava tada sa pokojnim Željkom Žmakom i pokojnim Žanjem Bažonom, malo kasnije, smjenjuje cijelu, svu važnu pametnu glavu kolektivnu Glasa Istre. Na čelu sa glavnom urednicom Eni Ambrozić smjenjuju se Igor Brajković. Znači, bar 15 godina traje ubijanje novinarstva u Istri, jer to nije u Glasu Istre, to je u Istri, to vi svi ispred mene, kolege, dobro znate. Zavladao je maksimalni strah i sad je došlo do vrhunca. Zašto sam vratio malo film unazad? Zato što se tada, prije te kolektivne sjeće, pisalo o vezama vlasti, čelnih ljudi IDS-a i HDZ-a, vezama sa Hypo bankom u prodaji, Barbarige, Dragonere, Brijuni, Rivijere, počevši od Ivana Jakovčića, koji je kumovao cijeloj ovoj situaciji, zajedno sa svojim političkim tajnim HDZ-ovim prijateljima u Zagrebu. To je ostalo tako do danas, ili ne bi malo prije na Velom vrhu naš glavni urednik sjedio sa Aldom Klimanom i tamo na telefonu, Antonom, pardon, prijetio, vrišto u društvu hipstera Antona Klimana koji se ponaša kao, može mi neko odgovoriti da li on u IDS-u ili HDZ-u? Kolega, zna neko? Čiji je član Anton Kliman? Je li to oporba IDS-u? Zašto pulski HDZ šuti u cijeloj ovoj predizbornoj situaciji? Oglašava se i Možemo i liste, dvije nezavisne liste, jel, ako ne griješim, SDP i nezavisna lista Filipa Zoričića. Sad ulazim u prostor koji ne bih htio da se shvati kao da smo mi u bilo čijem interesu ovako istupamo, što je rekla kolegica Danijela. Šta na kraju da kažem? Režim ne dopušta, kisik u Glasu Istre ne bih htio dizati preko Učke i Istra ne diše dok se predstavlja kao najrazvijenija. Vi to dobro znate isto ispod mene na vlastitim kožama. Ne diše, nego služimo. 22 godine. Jasno mi je da su kolege emotivne, jer smo mi stavili svoju glavu na panj. Nismo to stavili ni za lijeve, ni za desne, ni za nezavisne liste, ni za političke platforme. Stavili smo glavu na panj prvenstveno zato što smo profesionalci i takvi želimo ostati. Stavili smo glavu na panj zato što se borimo za Glas Istre, onako kakav je nekad bio, nezavisan, neovisan i slobodan, zato što se borimo za naše čitatelje. Ja doista mislim da su naši čitatelji dovoljno pametni da vide šta se zadnjih godinu dana posebice događa u Glasu Istre. Prije više od godinu dana ja sam uputila apel upravi, službeno naravno i uredništvu, gdje sam izrazila svoje nezadovoljstvo kako uređivačkom politikom, ali tako i ponašanjem glavnog urednika Roberta Franka koji u redakciji svoje kolege i kolegice vrijeđa, maltretira, omalovažava, a čak i bilo fizičkih napada i sukoba. Uprava tada nije reagirala, ja se nadam da će sada, kada je javnost na našoj strani i kada je neko zapravo rekao car je gol, da će uprava reagirati. Evo, toliko od mene. Samo bih dodao jednu stvar, ispričavam se. Glas Istre, kao što mu ime kaže, treba biti Glas Istre svih njegovih građana. Bogatih, siromašnih, lijevih, desnih, starih, mladih, centar, kako god, razumijete. A Glas Istre svih ovih godina uz malo, kako da kažem, ukrasa sa boka pojedinačnih koji su kasnije nastradali, najjače oružje režima u Istri. Dok je te šizofrenije, bit će svima gadno, i nama iza i vama ispred, a najviše ovi koji nas slušaju kasnije čitaju. Ja sam Kiara Bilić i vaša sam kolegica, novinarka i bit ću jako kratka. Reći ću osobno, ali vjerujem da govorim u ime kolega. Novinarstvo je moja ljubav i novinarstvo je moj poziv i ništa drugo ne želim raditi u životu. I ovo nije napad, ovo je obrana novinarskih sloboda, a to je ujedno vaših sloboda i kao novinara, ali i cijelog društva. Evo, koliko je to. Ako smijem ja samo reći ovdje, jer će sigurno biti nekih komentara naknadnih, očekivano, HND nije došao ovdje moderirati, niti utjecati na bilo čiju volju, bilo što kolegice i kolege kažu, zauzimati se na bilo koju stranu. Naša je bila dužnost da dođemo ovdje nakon pisma četvero kolegica i kolega koji imaju pravo. Iako glavni urednik kaže da je ovo napad na novinu, pokušaj destrukcije, to je njegovo pravo, ali njihovo je pravo da iskažu svoje nezadovoljstvo i naše je pravo da dođemo u Pulu na njihov poziv, a to nam je dužnost, nije nas trebalo ni zvati i naše je pravo da stanemo iza njih. Jer ja smatram da svaki novinar i novinarka imaju pravo progovoriti o stanju u svojoj firmi. Na kraju krajeva iz vlastitog iskustva znam što mi se dogodilo nakon što sam govorio o cenzuri i pritiscima na javnom servisu, tako da razumijem ljude da imaju pravo reći i ono što je važno da svaki novinar, pozivam svakog novinara i novinarku, neovisno ili član ili članica HND-a, da ukoliko ima bilo kakav problem da se obrati Hrvatskom novinarskom društvu, mi sigurno nikoga nećemo ostaviti na cjedilu, pa tako ni ovi naše kolege iz Glasa Istre. Stvorit ćemo veliki pritisak, tako da nijedna otkaz nas ne može ušutkati. U tom smislu besplatne pravne pomoći, javnog pritiska, svi neki drugi mehanizama HND je tu na raspolaganju svakom kolegici i kolegi i na području cijele Republike Hrvatske, pa tako i ovdje u Puli. Samo bih htio dodati da mi, da ne ispadne da kukamo, molimo i tako dalje u slučaju otkaza. Mi ovdje poručujemo da dogodili se to, pisat ćemo i stvorit ćemo novi Glas Istre. Hvala što ste došli. Hvala vama.